Prepoznaje se značaj okupljanja najboljih igračica i igrača. U doba kad je sportu sve teže opstati i preživjeti u vremenu korone, a posebno rukometu, kad su karantene i zatvaranja dvorana sve češći, a mogućnosti za treninge sve manje, napisati priručnik za suvremeni pristup treniranju rukometa pravi je pothvat. A upravo to napravila je instruktorica Hrvatskog rukometnog saveza, doktorica znanosti Lidija Bojčačić. Na više od 180 stranica, rukometaši, rukometni treneri i sportski djelatnici dobili su sjajnu knjigu koja detaljno opisuje trendove u periodizaciji, planiranju i programiranju treninga, dijagnostici treniranosti, sposobnostima igrača, ali i trenerovoj ulozi u rukometu. Priručnik je nastao u suradnji s 14 suradnika eksperata, a autorica je sve potkrijepila s promišljanjima hrvatskih rukometnih velikana Ivana Balića, Mirka Bašića, Jelene Grubišić, Andreje Penezić, Manuela Štrleka i Igora Vorija. Nastanak priručnika objeručke je podržala Hrvatska olimpijska akademija i njezin ravnatelj dr. Saša Ceraj. Korak dalje koji smo učinili u suradnji sa Hrvatskim rukometnim savezom bio je izrada programa usavršavanja za trenere rukometa koji je nova stepenica i novi korak i novi iskorak u obrazovanju i stručnom radu svakog trenera. I taj program na što smo osobito ponosni je prvi program koji je dobio odobrenje Europske rukometne federacije i na taj način podršku za provođenje, odnosno time je ostvarena jedna poveznica, ono što smo željeli, da svi polaznici koji dovrše taj program usavršavanja mogu direktno upisati master tečaj Europske rukometne federacije. Na kraju zapravo u svemu tome ne bi to bilo zaokruženo da nemamo i stručnu literaturu koja u rukometu je poprilično zapravo izdašna i ima je dovoljno, ali ovim priručnikom željeli smo zapravo osvježiti stručnu literaturu u rukometu sa novim spoznajama, sa onim spoznajama koje čine danas rukomet modernim, suvremenim i vrlo dinamičnom igrom, pa tako i dati informaciju svim onim trenerima koji će primiti ovaj priručnik da mogu zaviriti u njega i da mogu pronaći ono što ih zanima. Riječi pohvale stižu i od Tomislava Grahovca, predsjednika Hrvatskog rukometnog saveza. Pa mi već duže vremena smatramo da je najvažnija stvar u razvoju našeg sporta edukacija i školovanje trenera. Činjenica je da u publicistici koja se odnosi na hrvatski rukomet je bilo određenih godina zastoja u pisanju nekakvih knjiga i kvaliteta ove knjige mislim da će tek kroz naredni period biti vidljiva, jer je doista velika stvar da smo uspjeli dobiti jednu ovakvu kvalitetnu knjigu koja će biti temelj za edukaciju novih naraštaja naših trenera i zato u svakom slučaju smatramo da možemo biti ponosni na to što je ovakva knjiga izdana od strane Hrvatskog rukometnog saveza. Moram evo pohvaliti doktoricu Lidiju Čačić-Bojić koja je iznijela u velikoj mjeri teret stvaranja ovakvog jednog projekta i ovakve jedne knjige i ja želim svima onima koji će se služiti tom knjigom u budućnosti da savladaju gradivo iz te knjige, neka bude i 70-80% savladano gradivo iz te knjige, bit će sigurno dobri kvalitetni treneri i pomoć će im u njihovom daljem budućem radu, jer smo svjesni činjenice da bez kvalitetnog rada kao trenera u klubovima i stvaranja igračica i igrača naš sport nema egzistenciju. Priručnik će biti osnovna literatura za usavršavanje rukometnih trenera i polaznika master tečaja Hrvatskog rukometnog saveza. Predsjednik udruge trenera Lino Červar svjestan je koliko ovo djelo znači za rukomet. Mislim da je ona u toj knjizi dala jednu vrlo važno, da kažemo, ideju razvoja trenažnog procesa, posebno u onom metodičko-didaktičkom pristupu. Onda je dala fantastičnu usporedbu ili prikaz razvoja rukometne igre, posebno u zadnja dva desetljeća. A istovremeno je zapravo
i pokazala koji putem treba se razvijati trenažni proces i rukometni proces, dakle i trenerska struka. I na tome, mislim, stvarno je čestitam i daj Bože da imamo još u buduće takvih radova. I na kraju riječi autorice, doktorice Lidije Bojić-Čačić. Do ideje je došla zato što smatramo svi zajedno da literatura za trenere koji se osposobljavaju, savršavaju, a i na neki način upisuju master tečaj je relativno starijeg datuma i smatrali smo da 20 godina su se desilo iznimno važne promjene u rukometu, kako u pravilima igre, u načinima treniranja, u tehničko-taktičkim nivoima. I smatrali smo da bi to trebalo prezentirati trenerima u Hrvatskoj koji rade u rukometu, je prije svega i nekakvoj široj javnosti. Tako da je za prilužnik je nastala, evo, zahvaljujući doktoru Cerovi iz Hrvatske olimpijske akademije koji je to potaknuo, koji je sam uvidio da ona literatura koja je do sada dostupna nije dovoljna, a i Hrvatski rukometni savez koji naravno podržao ovaj projekt i čelni ljudi su utvrdili su koliko je jako bitno imati educirane trenere, jer bez educiranih, školovanih trenera koji se konstantno usavršavaju i čitaju neku dobru literaturu, ne možemo ni naš sport na neki način unapređivati. I što drugo nego čestitamo i bravo svima koji su doprinijeli nastanku ovog sjajnog djela.